Dobar vam dan i dobrodošli u novu emisiju Gradska skica portala Volim Ivanić. Danas razgovaramo o jednom evropskom projektu koji se odvija u Ivanić gradu. To je za želi jednako za sve. S direktoricom razvojne agencije igra iz Ivanić grada, gospođom Sanjom Mahalović Vučinić. Dobrodošli u emisiju. Hvala vam, dobar dan. Evo, ovo je baš jedna velika radost, ovako čak i za nas obični koji nećemo sudjelovati u ovoj cijeloj priči, ali vi ste uspjeli zajedno u suradnji i sa Kloštrom Ivanićem, sa Križom, općinom Križ i naravno Ivanić gradom i Crvenim Križom cijeli ovaj projekt postaviti i na noge i evo krenuo je. Pa da, meni osobno isto ovo jako drag projekt od samog početka, biti i prije njegovog početka, još od kad je prošli projekt za želi uh, završio, stalno smo čekali kad će biti raspisan novi poziv i stalno smo čekali samo da kliknemo i da krenemo u prijavu, iako nije tako jednostavno kako to sluči, kliknemo pa je gotovo. Ali dobro, uh, kao što sam rekla, meni osobno je ovo vrlo, vrlo, vrlo drag projekt, zato što uh, smatram da našim korisnicima, odnosno korisnicima prošlog projekta i budućim korisnicima našeg ovog projekta, uh, je projekt jako važan u svakodnevnom životu i smatram kako u biti je to nešto na što ne samo da su oni navikli, nego i trebaju imati podršku od lokalne zajednice. Znači, naš projekt za želi jednako za sve je prijavljen i prošao je na Europskom socijalnom fondu plus kroz program e, učinkoviti ljudski potencijali. E, ukupno vrijednost projekta 792.000 eura i 100% su financirani iz Europskog socijalnog fonda plus. E, imamo znači partnere Grad Ivanić, Grad Kloštar Ivanić i općina Križ. E, na našem području imat ćemo 96 korisnika i 16 pružatelja ili pružateljica usluga. E, vrlo sam sretna što mogu evo danas najaviti kako danas kreće e, javni poziv za zapošljavanje pružatelja i pružateljica usluga, a sutra kreće i javni poziv za iskazivanje interesa za naše korisnike. Mene zanima zapravo ovako, ko su korisnici? Da. Kako ste i ko je odredio koji su korisnici? Znam da su to potrebiti i sa onim. Tako, imamo znači u ovom uh, krugu, recimo to tako, uh, projekta dvije vrste, to je dva tipa korisnika. Prije su bile samo starije osobe, to je osobe starije od 65 godina, a sada su osobe starije od 65 godina i osobe sa invaliditetom, Osobe, znači odrasle osobe sa invaliditetom koje imaju 18 godina, viš, 18 i više godina. Uh, uvjeti našeg poziva su propisani kroz sam poziv, to natječaj na koji smo se prijavili i jednako kao i sva dokumentacija koja će biti sutra objavljena koju je potrebno dostaviti kako bismo provjerili prihvatljivost korisnika uh, kroz sam poziv, odnosno ministarstvo, to je Europska unija u konačnici je odredila uvjete samog poziva, odnosno uvjete prihvatljivosti korisnika. Ovdje je zapravo zanimljivo te 96 korisnika, ovih područja koje ste spomenuli, ali bit će zapošljavanje, već je to isto jedan veliki odmak u našem malom gradu ili u našim malim sredinama, poput Križa, Kloštra, pa evo i grada, je na neki način dosta teško naći jedan takav adekvatan posao. Tako je, znači, prošli za želi je bio orijentiran i više fokusiran na same pružatelje usluga, odnosno imali smo puno više uvjeta koje su sami pružatelji usluga trebali zadovoljiti jer je bio smisao, odnosno cilj projekta, poticanje zapošljavanja teško zaposlivih osoba. U ovom našem trenutnom krugu a, projekta za želi a, nije toliki fokus na osobe koje se zapošljavaju već na korisnike, znači na osobe koje se a, mogu smatrati isključenim i teško a, isključenim iz a, regularnog toka društvenih događaja i e, zato smo mi tu da im pružimo podršku. Znači, e, kao što ste spomenuli, kroz ovaj projekt se zapošljava šesnaest osoba. Od toga će devet biti zaposleno na području grada Ivanić grada, tri na području Kloštra, Ivanića i četiri na području Križa li to stalni posao ili to je to određeno. traje projekt? Projekt traje 33 mjeseca, odnosno pružanje usluga traje 33 tri mjeseca, sam projekt 36 mjeseci od tri mjeseca su za pripremu odnosno završetak i osobe se zapošljavaju na tih 33 mjeseca. Kakav je odaziv bio ljudi koji će baviti se tim poslom? Pa koliko smo sada čuli od gospođe sa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, interes je velik. Čula sam se i sa kolegicom Ivanom Bajt koja kroz, kroz gradski crveni križ provodi projekt za želi. Znači na području grada Ivanjša grada se provode dva projekta paralelno za želi. Veliki interes za zapošljavanje. Ko će odrediti ko su osobe sposobne da to obavljaju. Jer pretpostavljam da se tamo ipak javi neko ko možda nema posla pa evo želi se zaposliti, a nije možda adekvatan. Što, je, što, što se traži? Koje kvalitete se traže od tih osoba? Ono što u samom pozivu će stajati to je da je osoba punoljetna. Znači prihvatljive su i osobe koje nisu bile uključene u sam, samo tržište rada. Znači pružit ćemo priliku i osobama koje imaju iskustva, koje nemaju iskustva ali koje su zainteresirane za to da pruže potporu i podršku osobama koje nemaju adekvatnu brigu u samosti. Oni će biti brižni. Što točno ili konkretno bi značilo te osobe, što moraju raditi, je li to na dnevnoj bazi, koliko sati moraju provesti na tom radnom mjestu? Znači, svaka od tih osoba ima će šest minimalno šest korisnika kojima će pružati uslugu. Potpora je znači o Sama usluga je definirana vrlo široko. Biće o, o mogućnost pružanja usluge a, potpore održavanju kućanstva, a, kuhanju obroka, odlaska u trgovinu i obavljanja a, eventualno obilazaka ljekarna, lječnika za recepte, podizanje. Znači, a, između ostalog, kroz projekt će biti tim korisnicima osigurane i paketi mjesečnih kroz koji će dobiti osnovne neke proizvode koji će pomoći u svakodnevnom održavanju higijene kućanstva njihovih i samih sebe, odnosno imat će i dodatak koji nije obavezan bio kroz sam projekt, ali smo ga mi dodali i osnovne neke potrebštine za održavanje kućanstva. Ko će pratiti te osobe da to sve štima? Naime, to se ipak traži izvjesna doza empatije, ne samo izvjesna, nego baš empatičnost, jer prema nemoćnima trebamo tako uvijek biti. Tako je projekt. Trenutno tražimo osobu koja će biti voditelj projekta, u ovom trenutku sam to ja neslužbeno, no osoba koja će se zaposliti na mjesto voditelja projekta biti će zadužena, znači za nadzor projekta i za izvještavanje prema kontrolnom tijelu. Imali još ovakve, evo sad smo u taj program zaželi jednako za sve, ja bih čak rekao zaželi jednako svima, <laughs> tako mi se čini možda ispravnije, ali evo imate li još projekata sa kojima, koji su u najavi i koje igra evo, razvija? pa će nas iznenaditi na jedan ovakav pozitivan način kao što je to bilo s ovim evropskim projektom. Mi apsolutno pratimo sve što ministarstva e, raspisuju se pozive i svakako e, se brinemo da na vrijeme prijavimo sve moguće projekte koji grad može sudjelovati kao prijavitelja. Između ostalog i potičemo naše poduzetnike i građane da se prijave na projekte koje je unija, odnosno ministarstva i razno razni fondovi i raspisuju. Ono što smo prijavili u proteklih tjedan dana, odnosno evo i danas se jedan takav projekt prijavljuje, znači prijavili smo na Središnji državni ured za e, demografiju projekt e, igrala, kako mi to nazivamo, e, igrala za igralište na poslanskim bregima od, od dječjeg vrtića. Isto tako, e, u tre, trenutno smo u prijavi projekta na MUP sanacija e, križanja e, Vukovarske i Omladinske ulice. E, pomažemo našim sugrađanima da se prijave na Fond za zaštitu okoliša putem poziva za energetsku obnovu obiteljskih kuća. Isto tako, svi poduzetnici i građani našeg grada i šire mogu na našim stranicama Razvojne agencije igre pratiti pozive koje se objavljuju, jer se mi trudimo u vrlo kratkom roku od objave samog poziva koji smatramo da bi mogao biti interesantan poduzetnicima, odnosno našim sugrađanima, objaviti ga na našim stranicama putem web stranice, putem Facebooka, a i portal Volim Ivanić grad uvijek nas prati pa i podijele naše pozive. Kakav je odaziv ili zapravo kako je zanimanje? Vi ste zapravo jedna izvrsna agencija koja ono na izvolte je pokušava ili može pomoći mnogima koji ne slute da im može pomoći. Kako doći do takvih? ljudi koji će se vama javiti? Jer možda neki ne znaju ili ne traže tako... Pa, iskreno, najviše nam se javljaju ljudi koji za nas vide preko interneta, odnosno Facebooka, no svakako i već sad polako u kuloarima smo prepoznati, pa onda, eto, ta i ta osoba mi je rekla da se vi bavite time i time, dobar dan, što možete nama napraviti. Već sam to i zadnji put spomenula, vrlo smo spremni pomoći svaki puta, no ono što je poanta našeg postanja, a i europskih fondova, to jest poziva kroz evropske fondove, je da vi imate čvrst projekti za kojeg stojite i onako morate biti spremni krenuti u njega samostalno da bi vas Evropa, odnosno ministarstva naše, podržali. Osim ovoga o čemu smo do sada razgovarali, prepoznati ste u ovoj našoj sredini po radionicama koje organizirate. Tako je, mi smo prvenstveno krenuli s našim radionicama kako bismo našim sugrađanima približili EU fondove. No, s vremenom smo prepoznali kako u biti nije to jedino što zanima naše poduzetnike i naše sugrađane potencijalne buduće poduzetnike ili općenito građanstvo grada i jednog grada, pa smo krenuli i malo dalje od samih EU fondova kada vidimo potrebu za nekom takvom radionicom, napravimo i nju, no ono što a, smo svakako prepoznali kao vrlo važno za naše građanstvo su radionice vezane uz a, digitalije, odnosno digitalni internet i razvoj digitalnih vještina naših sugrađana. Znači, ono što vam mogu sada najaviti je da ćemo krajem ožujka nastaviti naš uspješan ciklus radionica vezanih uz aplikaciju Canva. Znači, napravili smo prve dvije radionice koje su bile osnovna i napredna razina Canva, a sada ćemo napraviti još sljedeći treći korak, a to će biti mogućnost izrade internetske stranice putem Canva. To se mogu javiti i drugi ljudi, ne samo isključivo koji su poduzetnici ili obrtnici, nego i nenormalni radoznali građani. Tako je, apsolutno svi od... Evo, znam da je kolegica koja provodi naše edukacije vezane uz kanvu, e, imala i djecu koja su zainteresirana za korištenje kanve. S obzirom da je kanva odličan alat, evo i moja koristi za razno razne plakate koje izrađuje za školu. Hvala vam lijepo na razgovoru. Evo, želim vam i dalje uspjeha i sreće jer znam da nekad i sreća potrebna u tom cijelom poslu. E, vidjeli smo kako se razvijate i zato jeste razvojna agencija. Tako je. <laughs> Hvala vam još jedan na Ovo je bila ravnateljica, to je direktorica e, razvojne agencije Igra iz Ivanić grada, Sanja mahović Vučenić. Pratite nas na društvenim mrežama, na Facebooku, na YouTubeu i naravno na portalu Volim Ivanić. Do neke nove zgode, lijepi pozdrav iz studija portala Volim Ivanić.